potezi zato što do sada ni jedna politička opcija koja je bila na vlasti nije imala hrabrosti da ih provede. Mnoge od tih stvari su se spominjali da bi to trebalo napraviti, to su različite reforme, međutim nije bilo hrabrosti da se to doista i dogodi i mi smatramo, naravno, cilj je, glavni cilj je maknuti HDZ s vlasti, ova korupcija, ovo zarobljavanje institucija, ovo izrugivanje sa građanima Hrvatske koje je prelo, što je bila kap koja je prela čašu, je bilo imenovanje Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, to mora stati. Međutim, kad to stane, onda je pitanje što treba početi. A treba početi različite promjene i reforme za koje nije bilo hrabrosti, kako bi imali u ovoj zemlji doista situaciju da se, kao što je rekao Sandra, ljudi počnu vraćati umjesto da odlaze. Jer mnogi ljudi u našoj zemlji čekaju različite stvari da se one dogode, različite promjene koje bi donijele konkretnu kvalitetu života, promjene koje bi dovele do veće socijalne pravde, promjene koje bi dovele do veće ekološke održivosti, promjene koje bi dovele do veće jednakosti, promjene koje bi dovele do veće rodne ravnopravnosti, međutim toga nije bilo. I toga nije bilo ne samo u zadnjih 8 godina, toga nije bilo u zadnjih zapravo 30 i nešto godina. Tako da, nakon tih hrabrih poteza sutra, idemo onda sa programskim prioritetima za svako područje od zdravstva, gospodarstva, energetike itd. I cijeli program, ići ćemo po svim po terenu, radit ćemo kampanju, spremni smo na to, smatramo isto tako da je ovaj termin koji je predsjednik Milanović izabrao, znači da će kampanja biti kraća, međutim isto tako znači da će termin biti usred tjedna, smatramo da će to doprinijeti većoj zapravo izlaznosti onih birača koji žele promjene.